7 županijskih organizacija. Molit ću kolegice i kolega koji su ponosan na svoje straničke kolegice i kolege, ne samo ove koji su ovdje danas sa mnom došli da predam službenu kandidaturu za novog predsjednika SDP-a Hrvatske, nego na sve svoje kolegice i kolege na terenu koji su odgovorile na moj poziv da se okupimo oko novog SDP-a, gdje umjesto sukoba tražimo okupljanje i u 6 dana skupili 3121 potpis za moju kandidaturu. To je za mene ogromna obaveza, jer znam i siguran sam da zajedno sa svojim stranačkim kolegicama i kolegama nećemo ih iznevjeriti u putu stvaranja novog SDP-a kao moderne stranke lijevog centra. U budućnosti da stvorimo jedno pravedno društvo gdje će biti zajamčena jednakost pred zakonima za sve, gdje ćemo se brinuti o svim ljudima koji žive od svog rada, radnicima. Nemojte tako biti ozbiljni. To gledamo. Morate uvijek imati jednu ozbiljnu i jednu